I dok porijeklo afričke svinjske kuge nije najjasnije, potpuno je jasno da je odgovor Ministarstva poljoprivrede katastrofalan. Uništavanje hrvatske poljoprivrede i sela doživjelo je vrhunac okrutnosti neadekvatnim odgovorom na ovu bolest. Ministarstvo poljoprivrede više nitko ne vjeruje. Odnos prema bolesti kao da se odvijao i odvija prema političkim kriterijima. Činilo se kako bolest naglo staje na granici županije ili države. A mogli smo čitati i o korupciji u Veterinarskom institutu. Zašto poljoprivrednici nisu dobili rezultate testiranja životinja u pisanom obliku, umjesto na majke mi? Europska poljoprivredna politika dalje nastavlja sa favoriziranjem velikog proizvođača i eliminiranjem malog proizvođača. A Plenkovićeva vlada se prema tome poslušnički ravna. Ostaće dakle samo velike farme. Najmanje godinu dana nakon eutanazije neće se moći uzgajati nove svinje. Ovakvom politikom uništava se ono malo što je ostalo od malih hrvatskih proizvođača. Afrička svinjska kuga nije opasna za čovjeka, niti je konzumiranje takvog mesa i proizvoda opasno za ljude. Zar zbog zaražene jedne svinje treba pobiti cijeli čopor? Treba pobiti sve svinje u selu i okolnim selima? Zašto je potrebno uništiti i one životinje koje uopće nisu zaražene? Kako su postupile zemlje oko Hrvatske? I dok se Ministarstvo poljoprivrede razbacuje velikim riječima o silnim milionima od Europe kao pomoći za seljake, jednako kao prije 3 godine sa silnim milionima za stradale od potresa, sasvim je jasno da će od Slavonije ostati isto što od Gunje i Petrinje. Tako je nakon što je uništena proizvodnja mlijeka, proizvodnja jaja, dokrajčeno i stočarstvo. Izbori su sljedeće godine, možemo birati promjene ili nastavak iste politike.